A sada vezano uz govornike u ime klubova, u ime EPP-a gospodin Stier. Možda smo na početku ove godine očekivali da će se 2015. razvijati na drugi način. Možda će neko reći da 2015. bila zapravo više godina masovnih migracija prema Europi nego što je bila europska godina razvoja i nema dvojbe oko toga da migracije dominiraju naše rasprave i pažnju u zadnje vrijeme, ali sve to samo potvrđuje važnost jedne učinkovite razvojne politike. To potvrđuje potrebu da se više fokusiramo na uzroke problema i ne samo na simptome, na uzroke siromaštva, rata i onda naravno i masovnih migracija. A uzroke možemo naći upravo u sistematskom kršenju ljudskih prava, u endemskoj korupciji u mnogim zemljama u našem susjedstvu i u nedostatku dobre vladavine. I zato smo upravo u ovoj godini, Europskoj godini razvoja, tražili i uspjeli promijeniti globalni okvir za razvoj i unijeti poseban jedan razvojni cilj 16, o miru, o pravdi, o borbi protiv korupcije, o učinkovitom pravosuđu, o dobrom upravljanju. To je jedan veliki uspjeh Europske unije. Evo, ja koristim priliku da istaknem ovdje i ulogu gospodina povjerenika. Sada je bitna implementacija i u ovoj implementaciji nove globalne agende 2030 moramo se upravo fokusirati na taj razvojni cilj 16 kao prioritet u našem djelovanju, a sve u skladu i s konceptom razvojne politike koja je temeljena na ljudskim pravima. Moramo isto tako prihvatiti u potpunosti da nema razvoja bez mira i obrnuto, odnosno da postoji jedan jasan neksus, jedna jasna poveznica između razvoja i sigurnosti. Na kraju, evo, želio bih isto tako čestitati kolegama iz drugih političkih grupacija, posebice čelnici našeg odbora za razvoj i isto tako gospodinu Goerensu koji je i konceptualno osmislio rad Parlamenta u ovoj Europskoj godini razvoja. Hvala. Σας ευχαριστώ. Κύριε Στίερ, έχετε μια μπλε κάρτα από τον κύριο Τσάνι. Τη δέχεστε? Παρακαλώ, κύριε Τσάνι. Plava karta gospodina Canija, prihvaćate? Imate 30 sekundi, gospodine Cani. Canija, prihvaćate? Imate 30 sekundi, gospodine Cani. Puno vam hvala na tome što ste mi dali riječ. Ne želimo osporavati ono što je kolega rekao. U 2015. godini planovi su se promijenili. Vi ste rekli da bez mira nema razvoja. U ovoj godini svjedočili smo tome da bez razvoja nema niti mira. Europa na kraju krajeva sada ima prigodu da vanjsku politiku iskoristi u svrhu razvoja. Slažete se? Gospodine. Uvaženi kolega, ono što sam rekao je da nema mira bez razvoja i da nema razvoja bez mira. Dakle, rekao sam doista tako. Jedna stvar i druga idu zajedno. Mislim da postoji jedna poveznica između razvoja i sigurnosti i to je ono što i većina nas u Odboru za razvoj ističemo. Moramo sada i u implementaciji ove nove agende vidjeti koje možda i mjere moramo unutar naše politike razvoja isto tako revidirati da bi makli one barijere koje onemogućuju da se možda na bolji, na učinkovitiji način adresira ova poveznica između razvoja i sigurnosti. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει για την ομάδα των Σοσιαλιστών και Δημοκρατών η